Evo, ja vas sve srdačno pozdravljam, moje ime je Balint i večeras ćemo imati jedan webinar što se tiče skyway o projektu tako da dobijete kompletne informacije. Iako je ljeto, velike su vrućine, a ipak se u Bjelorusiji radi, u Minsku, u Marini Gorka se pripremaju nove stvari, nove faze i utorak bi trebali dobiti novu informaciju, to je sutra o sljedećoj i odnosno o sljedećim fazama. Ja bih prvo odradio ovu prezentaciju da dobijete jednu sliku o tome, pa ćemo poslije nešto novih informacija što se sve događa, ali kao što i znate pratite nas na Facebook grupi gdje objavljujemo sve najvažnije informacije. Što je Skyway, kako to sve funkcionira, zašto je to za nas interesantan projekt, pa osim što ćemo uskoro svi moći koristiti ovu vrstu transporta i zato što je potpuno ekološka, mi koji smo čuli za ovu kompaniju i naši prijatelji kome smo mi rekli imaju mogućnost da budu dio toga u vlasništvu odnosno suvlasništvu kompanije tako da još je ostalo nešto malo dionica pa možemo kupiti i biti dio ovoga projekta i dobivati dividendu ili ostvariti neku dobit sa prodajom dionica ova kompanija je startala 2014. godine, izdali su 60 milijardi 130 milijuna dionica i odlučili su sa tim novcem startati jedan projekt koji se već 39 godina priprema, patentira, projektira, a zato je zaslužan gospodin Anatoli Eduardović Junicki koji je ruski znanstvenik, inovator i on je vodeći glavni konstruktor. On je prvi čovjek Skyway grupacije. Imao sam ga prilike sada i upoznati osobno u Minsku kada smo bili sa Kristijanom prije nekih mjesec dana, tako da stekao sam dojam da je to ozbiljna osoba koja može voditi naravno sa svojom velikom ekipom. Sada je gotovo 300 ljudi već radi na ovom projektu. Dugoročno mogu voditi ovaj program i da mogu postići izuzetno veliki svjetski uspjeh. Oni su podijelili to u 15 faza, mi se sada nalazimo u devetoj fazi, uskoro idemo u desetu, a kao što vidite dobili su jednu zlatnu kočiju, odnosno to im je već treća zlatna kočija, koja se daje u 80 zemalja na svjetskoj razini i daju za najinovativniju tehnologiju godine. Evo Skyway se može pohvaliti da je tri takve nagrade dobio, što je izuzetna rijetkost. Ja čak i ne znam da je neka kompanija dobila tri nagrade. Zatim u šestom mjesecu su dobili i certifikat o sigurnosti ISO 9001 standard. To znači da je ovo vozilo pogodno za prijevoz ljudi i tereta i zadovoljava sve najstrože propise, što je izuzetno važno bilo, tako da sada oni mogu nesmetano graditi ovu vrstu prijevoza, a ovaj ISO certifikat je prihvaćen u čitom svijetu. Dakle, to je isto jako važno. Dakle, mi se sada nalazimo u devetoj možemo reći uskoro za koji dan i u desetoj fazi ovoga projekta i više nismo na početku. Jer oni ljudi koji su u prvoj fazi startali, oni nisu mogli vidjeti takve certifikate. Pitanje je bilo da li će ova kompanija uopće bilo kada i dobiti. Da li će se moći izgraditi ovaj projekt? Da li će se moći prodati ovaj projekt? Znači to su sve izuzetno izuzetno velika pitanja za svakog investitora koji ulaže u neki projekt. Ovaj projekt je težak 400 milijardi dolara, toliko vrijedi ova kompanija, jer to su već u Engleskoj prije tri godine dobili tu vrijednost, dakle procijenjena od strane neovisne kompanije i to je razlog više zašto vjerujemo ovoj kompaniji. A za vrlo kratko vrijeme, za nekoliko godina, ćemo se i sami uvjeriti, jer već ovaj mjesec, ako niste znali, kreće gradnja u Indiji, jedan od ciljanih projekata koji je potpisan od grada do rezidencije Dalai Lame. A i vozila su već pri kraju pri završetku u tvornici u minsku. Tako da se sve već priprema. I zato i mi još kupujemo pakete užurbano dok ne dođe sljedeća faza. Zašto Skyway naručuju zašto je već 30 ciljanih projekata prodano, zašto će se sljedeće godine najmanje 100 ciljanih projekata prodati. Pa zato što u odnosu na klasičnu željeznicu se može izgraditi sa u pola manje sredstava. Danas sam dobio upit za jedan drugi program, Hiperlop, znamo da je to isto jedan program koji može ovako Cijevi postići brzinu 1350 km na sat. Međutim, za sada je to sve još teorija i još nitko nije napravio pravi eksperiment, a ako se dogodi neki kvar, onda oni koji su unutri u tom vozilu mogu u trenu poginuti jer i pri toj velikoj brzini, a i zato što je vakum unutri tako da, jednostavno kao da vas izbace van u svemir. Gospodin Junicki u jednom video jako to dobro objašnjava. Najveći problem je cijena. To je stoput skuplja izgradnja u odnosu na Skyway brzu prugu i zato za sada ne pokazuju veliki interes ni jedna zemlja i nije nikakav ciljani projekt potpisan, jel'? Junitski ima već pri 30 godina taj projekt. Ako niste vidjeli slike, mi smo u Minsku već poslikali i pričao o tome zašto to sada još nije toliko aktualno, ali čim ako bude bilo, mi to možemo isto izgraditi. Kada nešto investirate, treba gledati koliko je potrebno za održavanje sistema. Ako niste znali, u Skywayu će se svako vozilo pogoniti električnom energijom, a električna energija se dobiva putem obnovljivih izvora, znači vjetroelektrana, solarne elektrane. Za sada su ta, ta dva odabira i svaki projekt koji se bude sada radio će odmah imati te elektrane na svojim stupovima. Što se tiče brzine u odnosu na klasičnu željeznicu 4 do 5 puta brži, ne samo zato što ide 500 km na sat, već zato što ne mora čekati susjedni vlak, ne znam, 45 minuta na, nekom, na nekoj željezničkoj stanici kao što to biva recimo kod nas. Na jednoj traci ide u jednom pravcu, na drugoj traci u drugom pravcu i zbog toga je vrlo velika sigurnost. Dakle, ni teoretski se ne mogu dva vozila sudariti. To je jako važno jer najviše najvažnije je danas sigurnost. Samo u Indiji preko 200.000 ljudi pogine na cestama godišnje, a milijun i pol ljudi se ozljedi što je jako velika brojka, a znamo, možete vidjeti po statistikama u zemljama koliko ljudi pogine u prometu. Svi misle zračni prijevoz, ali automobilski cestovni prijevoz je naj, najnesigurniji prijevoz, jel? a koristimo ga svaki dan. Potpuno je pogodan za sve uvjete, znači možemo graditi u pustinjama. Evo sada ćemo vidjeti kako će to funkcionirati u Ujedinjenim arapskim emiratima jer između Abu Dabija i Dubaja će se graditi jedna brza pruga tako da da će i tamo isto se moći voziti. Na velikim hladnoćama u Sibiru ova vozila su opremljena klima uređajima. Zatim mogu i znači hlađenje i grijanje imati Wi-Fi Znači sve, sve ono što danas moderna tehnologija pruža. Izuzetno su tihi, ekološki, znači 60 do 65 decibela i imamo nekoliko vrsta prijevoza. Ono što se sada već naručilo, to je gradski prijevoz, teretni i za velike brzine van gradova. U gradskom prijevozu imamo dvije kategorije, to su Unibus, vozila koja... Se koja idu do brzine 150 km na sat, od 14, 42 do 168 osoba se mogu prevoziti i razdaljena je do nekih 200 km. Znači, uže središte grada, povezivanje dva bliža grada, povezivanje nekih otoka, tamo gdje je najviše prelazak preko rijeka, to sve Unibus i Unibike dozvoljava. Unibike je specializirano vozilo za prijevoz jedna, dvije ili tri osobe. Najčešća izvedenica će biti za dvije osobe. Isto je brzina do 150 km na sat, a koristit će se kao zamjena za taksi. A Unibus, nisam rekao, zamjena za tramvaje, gradske autobuse, za metro, šinobuse, i tako neke putničke vlakove. Zatim teretni prijevoz ili Unicar, brzine također do 150 km na sat, razdaljina nema ograničenja, znači od Barcelone do Vladivostoka se može izgraditi i kapacitetom 200 milijuna tona godišnje samo na jednoj traci. Sva ta vozila i pruga će se graditi na visini od 3,5 do 15 metara u gradu, a van gradova od 15 do 35 metara na taj način nikada neće moći udariti neku životinju, sudariti se sa nekim drugim vozilom, kamionom, autom ili sa ljudima, neće pregaziti pješake. Dakle, trenutno se skyway smatra kao najsigurniji način prijevoza, a evo još nije ni startao u biti. Za velike brzine Unispeed, to je za povezivanje velikih gradova, brzina 500 km, teoretski oni mogu i 800 km, ali radi sadašnjih propisa brzine je to dozvoljeno samo 500. Uh, Unibus, Unibike, Unicar su testirali i mi smo to već i usnimili, slikali u Ekotehnoparku Marini Gorka kod Minska, a ovaj za velike brzine će se sada, već u stvari se počeo raditi, do kraja 2018. godine ćemo i ta vozila moći vidjeti u ekoparku, a vjerojatno već i u Indiji jer je tamo naručeno i u Dubaju. Ovako izgledaju kotači. Kotači su isto jedan patent od gospodina Junickog, elektromotori znači kotač, elektromotor, znači ne gubi se puno energije za prijenos i ove, ova dva kotača gore, to su jedan naprema jedan, bila izložena u Minsku kada smo slikali. Zatim imamo šine koje su specijalne, znači čelična glava, imamo tijelo šine, u njemu se nalazi beton i jedan dio je gumirana masa, tako da apsorbira udarce i daje jednu e, tihu vožnju. A u sredini naravno 260 čeličnih sajli, koje osiguravaju dugi vijek trajanja i elastičnost između 50 i 100 godina. Izvedenice je moguće kombinirati, tako da na istoj pruzi mogu ići unibus, e, može ići unitrak za prijevoz tereta ili unibaj. A iznad, upravo je takva izvedenica napravljena u Parku, ide unispeed sa najvećom brzinom, naravno na puno većoj, puno drugačijoj pruzi. Ovdje možete vidjeti na slici kako ova vrsta prijevoza ne narušava izgled, okolik, okoliša, krajolik ostaje čist, ne zagađuje okolinu, dakle emisija CO2 je nula, znači potpuno električni pogon. Izvedenica sa 42 mjesta, do 500 mjesta mogu biti, ovi što idu 500 na sat, i jedan unibus koji je za 42 mjesta, a inače može primiti i invalidska kolica, to je isto slikano u Marini Gorka, a ovo je povijesna slika bajka koji je u 11. mjesecu počeo prometovati u ekoparku. Konstrukcija izgleda ovako. U ekoparku su to digli na nekih 7-8 metara visine. I ovaj donji dio tu može ići Unibus, a iznad je gotova pruga što se tiče ekoparka za brzu vožnju i nastavit će se još 16, odnosno plus 22 km, tako da će moći na ukupno 40 km testirati brzine do 500 km na sat, već možda u ovo vrijeme sljedeće godine. E, ovako izgleda napajanje, znači solana elektrana, vjetroelektrana, oni će ih postaviti po potrebi, ali teži će da otprilike 30% izvora električne energije potroši sustav, a da 70% imaju viška, tako da što se kaže od viška ne boli glava, evo okretište, ovo je isto već gotovo u Marini Gorka, znači napravljeno je. Ovako će izgledati jedna stanica, znači 150 km na sat, juni busevi će dovoziti i odvoziti putnike, a juni speed 500 km na sat, on će razvoziti putnike u druge gradove. Znači, ako imamo jedan grad 400-500 km udaljen, možete računati na 1 sat vožnje. Vjerojatno neće biti stalna brzina 500, ali između 300 i 400 km će sigurno ova vozila juriti. Ovo je jedna od 16 izvedenica za transport robe, znači za europalete tako da u jednom skladištu sigurno ne postoji ni jedno skladište na svijetu koje će uspjeti kapacitet prijevoza napuniti jer čim se stavi on ova vozila odmah mogu ići dalje i ako to infrastruktura bude završena svi gradovi u europi aziji pa naravno i dalje u americi će se moći povezati ovim načinom transporta robe. Što će pojeftiniti cijenu transporta, odmah će pojeftiniti i cijenu proizvoda, tako da se očekuje jedna revolucija. Ja ne znam da li me još netko čuje, ako može neki feedback da mi napišete da ne pričam u prazno. Evo, Vladimir pažljivo sluša, a i ostali. Hvala. Ovdje u pozadini možete vidjeti, to je isto u ekoparku, da za transport robe se izgrađuju malo jače konstrukcije, jer isto treba biti vijek trajanja između 50 i 100 godina. Naravno, kako se tehnologija bude razvijala, tako će i gospodin Junicki, naravno njegova ekipa, još dalje usavršavati ali vidi se da su spremni za najveće izazove. Ovo je isto jedna slika, znači za unitrak, trak za rasuti teret, tu možemo prevoziti šljunak, pjesak, sol, znači sve ono što ide za rasuto. Na prvom katu zgrade u ekoparku, su smjestili kao jednu stanicu. Tu ljudi mogu sjesti, odnosno ući u unibus koji kasnije može voziti. Znači tu, se, tu oni i provozaju delegacije od 11. mjeseca kako je djelomično otvoren Eko Park. Do 1. 7. oko 130 delegacija na svjetskoj razini ministarstva, čak i predsjednika država posjetilo je Marinu Gorka. Dvije, tri osobe ugodno mogu sjediti u Unibusu. Inače, ovaj Unibus je za 12 plus 2, znači ukupno 14 e, mjesta. Unibike izgledom, evo, podsjeća na neki svemirski e, brod za dvije osobe, gdje mogu e, isprobati i provozati. Evo da vidimo da li funkcionira ili neću pustiti da ne pokvarim slučajno. Pust, stavit ću vam radije link da vidite kako se može voziti. Znači ima, ima, kao osobna bicikla i možete raditi vježbe. Na monitoru možete pratiti vremensku prognozu, koliko ste kalorija potrošili, koliko ste CO2 uštedjeli, koliko ste električne energije proizveli. Dakle, sve bit će interesantno ovaj putovanje. Juni bajkovi će se moći izgraditi na svim javnim površinama, u parkovima prirode, rezervatima, pored cesta, pored rijeka i tako dalje. Jedan od velikih projekata je luka koja se može izgraditi u roku od 2 mjeseca na bilo kojem području, znači na nekom nedostupnom području gdje nije bila isplativa ili je bila preskupa izgradnja neke luke. Oni mogu usidriti nekoliko teretnih brodova koji se u roku 24 sata, mogu napuniti sa robom nekom sirovinom i oni mogu putovati dalje po svijetu. Pored rijeka možemo i za Unibus izgraditi, e, tako da i to će biti veoma interesantno. A jedno od ogromnih projekata koje nam Junitski osigurao jeste takozvani Junitski linarni gradovi ili pametni gradovi. Vidite, na jednom umjetnom otoku izgraditi jednu zgradu gdje živi, ne znam, 20-50 obitelji i povezati sa unibusevima koji u svakom trenutku kao lift djeluju i ljudi mogu doći na kopno i dalje putovati gdje žele. Pametni gradovi, samo Indija znamo da želi 109 pametnih gradova izgraditi, mi imamo projekt koji se priprema za Abu Dhabi. To će biti projekt vrijedan nekoliko milijardi dolara. Znači, sve zeleno, okućnice sa privatnim kućama ili ako neko želi živjeti u neboderu, ali sve znači čisto i ljudi mogu normalno disati. Znamo koliko u Kini, u Indiji, kako se ekonomija razvija, tako se zagađuju gradovi i junitski mislio i NATO, a znamo da mnogi gradovi žele se osloboditi sve više i više benzinskih i dizel vozila, automobila, ovih gradskih autobusa i sve ono što zagađuje okoliš. Mi imamo rješenje, znači za sve takve probleme u sedmoj fazi se Skyway želio predstaviti svijetu i to su učinili na najbolji mogući način na Inotrans svjetski sajam od 20. do 23.9. u Berlinu gdje sam i osobno bio i tamo sam i vidio koliko je ovaj projekt ozbiljan. Ako niste znali, u Berlin na takav sajam se ne može bilo koja kompanija prijaviti dakle mora biti mora zadovoljiti sve njihove stroge standarde i propise. Ja imam jednog investitora koji je rekao ako su oni bili na Berlinskom sajmu, onda vjerujem da je to prava kompanija i zato ću kupiti dionice. Nakon dva tjedna su se predstavili na domaćem teritoriju u sajmu u Minsku. Ovdje je vrijedno napomenuti da je ambasador Japana bio tu posjetiti Imamo i video o tome snimljen, tako da možete pogledati. Zatim 33 su išli u Džakartu, u Indoneziju i e, tamo su se predstavili. A ovako izgleda eko park u blizini grada Marina Gorka. E, u, u biti to je odmah do grada, znači 100-200 metara su prve kuće a Grad Marina Gorka inače ima oko 21.500 stanovnika tako da i nije tako mali grad kao što smo mislili. I nova informacija da su vlasti grada dodijelili jednu zahvalnicu gospodinu Junickom i Skywayu na popularizaciji grada i zato što je sada, evo, službeno su sada rekli da je ipak 5.000 ljudi posjetilo, e, na nekoliko webinara, službenih webinara se pričalo, čak i tamo, da je 7.000 ljudi bilo, ali evo, ja ću se sada opet držati službeno što su sada potvrdili, 5.000 ljudi je posjetilo 1.7. park na 35 hektara, Kristijan i ja smo od 11 sati pa negdje do 18 popodne razgledavali, gledali, a nismo sve obišli. Tu su i polja voćaka, odnosno voćnjaci koje za svako jedno drvo ima jedan natpis sa imenom investitora koji su kupili paket od 5000 dolara ili više ili neki akcijski proizvod koji je eh, akcijski paket koji i sada postoji još u back office -u. I ova slika zaslužuje eh, pozornost iz razloga što da nije bilo ovoga čovjeka desno od Junickog, vjerojatno Skyway nije, ne bi profunkcionirao. Prije 16 godina on je investirao milijun i pol dolara u prva istraživanja i eh, prve eh, praktična e, djelovanja u e, ekoparku, tada još u blizini Moskve. E, nešto o projektima, samo Australija ima dva projekta, jedan e, 40.000 km skyway dionica u vrijednosti 57 milijardi dolara, oni su već poslali delegaciju, tri puta su bili čini mi se, u Minsku, za sigurnost prometa. Već od 2012. Australija radi na dozvolama i papirima. Viktor Baburin, desni, desna ruka gospodina Junickog, inače glavni pregovarač, išao je i u Republiku Togo gdje se susreo sa predsjednikom i sa ministrima i oni su izrazili želju vjerojatno imaju puno želja, a manje novaca, zbog toga se još nije potpisao ciljani projekt, ali mislim da će i to biti riješeno u budućnosti. Iz razloga što Skyway čim proda ove osnivačke dionice, još je ostao negdje 11-12 milijardi od 60, kreće u prodaju ciljanih projekata, odnosno već u devetom mjesecu ćemo imati Mongoliju, a vjerojatno i Republika Togo ima neke projekte u nekoliko desetaka milijuna dolara koje ne mogu isfinancirati, pa će se i to prodavati putem crowd investing, odnosno mi kao Skyway Capital članovi. Nas ima sada oko 350 tisuća, ćemo moći kupiti i ponuditi nekim našim prijateljima dionice za ciljane projekte. Ako niste razumjeli, znači ako je projekt vrijedan 10 milijuna dolara, Republika Togo će možda financirati milijun, milijun i pol, jer toliko na primjer imaju novaca, a ostalo će se dati za male investitore koji će uzimati pakete 50-100 dolara i kad se proda taj ciljani projekt osigura se Potrebna sredstva kreće se u izgradnju, i kako bude dobiti, tako će se dijeliti na one članove koji su kupili dionicu. Dakle, tako funkcionira tako funkcionira Skyway. Turska je jedan projekt potpisala 5,3 km vrijednost 10 milijuna dolara. Povezat će se grad sa velikim skijaškim centrima koje sada nam. Je namjerava izgraditi, preko 70 milijardi eura će turski veliki investitor investirati u ogromne skijaške centre i nadamo se da je ovo samo prvi projekt koji su potpisali sa Skywayem. Očekuje se izgradnja dozvole u roku 3 godine treba biti gotovo. 3 milijuna dolara je godišnji neto profit i 3 dolara će biti jedna vožnja. U tom, toj dionici 5,3 km. Skyway je veoma interesantan državama koje imaju visoke planine, jer tu promet nisu mogli nikako riješiti, a mi imamo znači, 45 stupnjeva unibusevi mogu prometovati. Evo već sam spomenuo, Emirate, Abu Dhabi, 1,5 milijardi dolara, od toga su jednu trećinu već uplatili, mislim u četvrtom mjesecu, na Skyway konto, iz razloga što oni žele isto biti među prvima. Kod njih nije problem novac kao u Republici Togo, tako da sasvim sam siguran da u Emirate mi nećemo moći investirati. Grad Mogilev, evo, grad je u potpunosti sam financirao, jedan projekt, ovo je baš svećena slika sa potpisivanjem gradonačelnika Mogileva, imamo i video snimljeno o tom projektu i već projekt je pri završetku. Kraj šestog mjeseca su bili u ekoparku i bili su jako zadovoljni, tako da vjerujemo da će u Bjelorusiji isto uskoro krenuti jedna gradnja. Inače, treći grad po veličini u Bjelorusiji. Indijci su trenutno najzainteresiraniji za Skyway u svijetu, odnosno oni su već potpisali prva tri ciljena projekta vrijednosti 926 milijuna dolara i pohvalili su se u novinama na internetu da će tisuću ljudi zaposliti. Tri godine će Trajati gradnja, i e, nakon toga, izuzetno puno projekata su odlučili indici potpisati. E ovo je trenutak kada su Indiji potpisali ova tri ciljana projekta. O tom potpisu povijesnom povijesna prva tri ciljana projekta ima i snimljen video i to isto možemo vidjeti. Sam ministar transporta Indije, Niting Gadkari, je bio u posjetu u Minsku, tako da su tamo izrazili želju da u sljedećoj 2018. godini potpišu još barem 100 ciljanih projekata. U rezidenciju Dalai Lame je gospodin Junicki bio pozvan sa svojim najbližim suradnicima. Znamo da je Dalai Lamu posjeti oko milijun i pol turista tijekom godine, a doći do njega iz grada je, kažu, izuzetno veliki poduhvat. Inače bi puno više turista posjetilo, ali tih 16 kilometara vjerojatno moraju i pješačiti vrlo visoke planine to je na Tibetu, sjevernoj indiji i e, zbog toga su odmah dogovorili ciljani projekt vrijedan 30 milijuna dolara e, 16 km dugačak i juni busevi su već pri kraju a ovaj mjesec ovaj e, ciljani projekt treba startati i vjerujemo da će to biti prvi ciljani projekt koji će se početi graditi u svijetu. U Indiji ima jako velikih potreba, ljudi putuju, milijardu 300 milijuna ljudi, tako da nije čudo, a kao što znamo, željeznice su im uveli Englezi, znamo da je bila kolonija Engleska i 1920. godina su bili ovi ovaj vlakovi postavljeni i od onda ih oni još uvijek popravljaju i voze, ali prosječna brzina 6 km na sat. Unatoč tome opet ljudi padaju i ubijaju se i lome se, tako da Indija ima stvarno velikih potreba za skyway e, Gospodin Junicki je bio pozvan i na e, sajam za pametne gradove, gdje je predstavio svoj projekat. Indija, kao što sam rekao, 109 takih gradova namjerava u sljedećih 20-25 godina izgraditi, a mi se nadamo da će junitski uspjet potpisati barem desetak takih gradova. I još 4,5 milijuna kilometara cesta trebaju izgraditi, neka i tu bude nekoji milion skyveja, mi ćemo biti zadovoljni i znamo da će tada dividende samo rasti. Inače, Junitski je prije nekoliko tjedana izjavio da 20% čiste dobiti ide u isplatu vlasnicima dionica u dividende, a to će najvjerojatnije biti svake godine negdje četvrtom i petom mjesecu. U Americi se isto priprema jedan projekt, još nije potpisan ciljani projekt, između Las Vegasa i Los Angelesa, dionica otprilike 240 milja. Autom se tu vozi 5-6 sati i tu žele postaviti jednu Skyway dionicu koja će za jedan sat povezati Los Angeles i Las Vegas. Oni ljudi koji iz Los Angelesa žele otići na vikend ili otići u Las Vegas i nazad da im to bračni supružnici ne doznaju, moći će to sa Skyway-em uraditi, neće morati plaćati skupe avionske karte. Osim toga, osim brze pruge, tu će se ozelenjavati površina i gradit će se Skyway linearni pametni gradovi. I ako ovaj projekt uspije, to će koštati nekoliko trilijuna dolara i bit će najveći projekt u povijesti skyway -a. Potreba ima za Rusiju, Evropsku uniju, Australiju drugi projekt, Vijetnam, Boliviju, a Emirati, znamo da su već potpisali ugovor vrijedan 5,5 milijardi dolara, da će u sljedećih 6 godina toliko investirati. Evo, do 1.7. su potpisali 30 ciljanih projekata, e, iskreno ovo nisu planirali, to je sve došlo neplanski, ali kad su ljudi već htjeli, odnosno investitori, vlade, e, zašto ne? Inače je bilo u planu da se prvi ciljani projekti potpisuju u 2018. godini, a ja vjerujem da će do tada biti još možda 10-15 takvih projekata. E ovdje se nalazi tvornica Skyway-a, znači od Minska vrlo blizu. Ovako izgleda na Google Maps, možete vidjeti. I ima dosta slika što se tiče tvornice. To je tvornica koja je sada pokrenuta, odnosno poboljšana, tako da može proizvoditi malo serijsku proizvodnju, a znamo da velika tvornica za proizvodnju unibuseva se gradi u Slovačkoj vrijednost 150 milijuna dolara u kooperaciji sa slovačkim investitorima. Kako možete postati Skyway član? Trebate se besplatno registrirati preko nekog vašeg preporučitelja i onda sa svojom mail adresom i lozinkom se ulogirate u Skyway Back Office web ured. E, možete si pročitati ugovor. Ugovor je, se nalazi pod dokumentima i tamo imate ugovor jedan za e, na rate kupovinu paketa i jedan za paket koji se plaća odjednom. <gled> za svaki paket koji kupite, pa bilo to, ne znam, 375 dionica vrijednosti 15 dolara, dobit ćete certifikat. Prvo jedan privremeni od Skyway Capitala, dakle mi smo jedna podkompanija pod holdingom, jer mi tu imamo mrežu i radimo sa malim investitorima, a Skyway kao kompanija, naravno nije MLM kompanija, to je jedna velika građevinska kompanija koja će izgrađivati Skyve dionice pametne gradove i sve ovo ostalo jel znači sve što ima u projektima. Kada se novac iz Skyve kapitala prebaci u holding, tada možete zatražiti svoju svoj certifikat od holdinga gdje možete vidjeti broj certifikata, broj dionica, vaše podatke, od kojeg broja do kojeg broja dionica je prodano i datum. Nakon toga ćete dobiti jedan registar dionica, znači kad se to prebaci u holding možete dobiti sa potpisom i sve podatke www.isin.org možemo provjeriti da li je kompanija stvarna, da li postoji na burzi, da li se priprema na burzu, tako da Skyway kao holding ovdje već ok godinu i po dana već ima svoje podatke. Što se tiče sigurnosti prije nego što dođemo na pakete što ljudi smatraju da je sigurno za ulaganje. Naravno da je svako ulaganje rizično. Ako stavite novac u banku, oročite, kupite vrijednostne papire, date nekome da radi za vas, uvijek postoji rizik. To uvijek trebamo i reći svima. Međutim, mi možemo sačekati i kupiti dionice kad budu iza, izašle van na burzu, tada će jedna dionica vrijediti 1 dolar ton već na certifikatu je naznačeno i po ugovoru, tada naravno bit će rizik manji. Mi danas kupujemo dionice gdje za 1 dolar možete dobiti između 100 i 225 dionica. Znači u ovom paketu koji je akcijski paket dobijete 110, znači za 2 put po 300 dolara, dobijete 87.000 dionica. U ovom drugom paketu, dva put po 500 dolara dobijete diskon 125, znači za 1 dolar dobili ste 125 dionice. Nije tajna, i ja to uvijek i kažem, kada su 2014. godine u sedmom mjesecu, kraj 6. izdali dionice, osnovali holding, tada su za 1000 dolara dali i pol dionica, ali tada su ljudi mogli vidjeti samo neke projekte, samo neke slike, testiranja u Moskvi prije tada 14, 13, 14 godina, znači ništa nije bilo opipljivo. A danas mi smo svjedoci da su potpisali 30 ciljanih projekata. Mi koji smo bili u Eko Parku u Minsku, vidjeli smo uživo kako ova vozila. Prometuju kako se voze. E, ako je jedan ministar ili, ili netko iz vlade potpiše ugovor, pa ja mislim da je on pročišljavo i testirao ne samo u nego i Skyway i kompaniju i sve zajedno. <tak> Tako da možemo sa sigurnošću reći da kompanija postoji i da su ciljani projekti znači krenuli. U 15. fazi vi ćete za 1 dolar dobiti 20 dionica. Na burzi ćete za 1 dolar dobiti jedan jednu dionicu. Kolika će vrijednost biti za 5, 10, 20 godina, to još ne možemo znati, ali sam siguran ako bude bilo nekoliko stotina ciljanih projekata da će vrijednost kompanije u svakom slučaju rasti. Ovako izgleda ako dobijete u ovom paketu, nisam rekao u malom paketu dobijete grm borovnice u vaše vlasništvo, a u većem jedno drvo vočke. Znači sa vašim natpisom će se staviti, mi Kristijan i ja smo jedno pola sata tu gledali, tražili, znači mogli smo vidjeti koliko je investitora ovaj, kupilo takve pakete. Četiri najpopularnija paketa, mala paketa koja možete uzimati imati svako može imati 1 2 5 25 koliko god želite dio e, paketa. E, svako osoba koja ima 18 godina ima pravo zakupiti ovaj paket. Zasada može kupiti osoba koja nije verificirala račun, ali najavili su e, da od sljedeće faze, sljedeće promjene diskonta e, nećemo moći kupiti paket dionica ako nismo verificirani. Jel? Što se tiče najmanjeg paketa na rate, ide 25 dolara mjesečno, košta 250 dolara i dobijete 25 tisuća dionica. Zato što ste odabrali ovaj paket, prve dvije rate plaćate u prvoj rati, znači 50 dolara i onda još 8 mjeseci po 25 dolara. Sljedeći paket je Senior, koji je 150 dolara skuplji i dobivate 42.000 dionica za 400 dolara. Prva rata je 100 dolara i onda je šest rata još po 50 dolara. Steady paket, tu bi se moglo reći da najvjerojatnije ovaj paket će osigurati jednoj osobi jednu pristojnu mirovinu, ako ne bude prodala dionice na burzi. 135.000 dionica, stedi paket 100 dolara mjesečno, prvi mjesec 200 i onda još 8 mjeseci po 100 dolara. Business paket plus 270.000 dionica 1800 dolara košta i 200 dolara mjesečno, s tim da je zbog duple uplate dobijate bonus, jel'o? isti ti paketi, ako ne želite duplo plaćati u prvom mjesecu, 25 dolara mjesečno, 10 mjeseci, znači 250. Ako želite ovaj bonus ipak, u roku 30 dana kada ste vi kupili, trebate učlaniti, znači ako ste neko učlanili prije toga, to ne vrijedi. Znači, danas kupite prvih 25 dolara, od tog trenutka trebate učlaniti dvije osobe i na njih kupiti najmanje jednu ratu. I onda ste se kvalificirali za bonuse. Tako je i za ovaj od 50 dolara mjesečno 100 ili 200 dolara mjesečno. Inotrans paket 115.000 dionica košta 1000 dolara. Ako u roku 30 dana kupite još jednom, dobit ćete za isto 1000 dolara 150.000 a treći, četvrti, peti ili više puta dobijate po 200.000 dionica. Dobijate jedan jubilarni novčić od prvih, sa prvim kilometrom i to će vam poslati poštom na kućnu adresu. Ako želite kupiti maloljetnoj djeci, koju naravno ne možemo registrirati, otvoriti njima back office, ali njih možemo registrirati u naš back office. <clears throat> Dječji paket 65 dolara mjesečno, 9 mjeseci, daje vam 87.750 dionica, a studentski paket 150 dolara mjesečno, 9 mjeseci, daje 216.000 dionica. Vi raspolažete sa dionicama do god dijete ne napuni 18 godina. Kada napuni, treba javiti i onda će se prepisati na njegovo njezino ime. Veći paketi od 500 dolara mjesečno, znači 10 mjeseci, diskont je 160, dobijate 800.000 dionica. Za 1.000 dolara mjesečno 10 mjeseci, 1.700.000. Za 2.500 dolara mjesečno 4.5 milijuna i za 5.000 dolara mjesečno 9.5 milijuna dionica. Ako želite paket platiti odjednom, imate dionicu 5000 dolara paket, 825.000 dionica. I vidite, dobijete jedno drvo u ekoparku. parku. Za 10.000 dolara jednokratno imate 1.800.000 dionica, za jednokratni 25.000 dolara 4.750.000 dionica, a za 50.000 dolara dobijate 10.000.000 dionica. Ako želite kupovati manju količinu dionica, već za 15 dolara dobijate 375 dionica, za 30 900 dionica, pa 60, 130 i tako do 150 tisuća dolara, gdje bi dobili 33 milijuna 750 tisuća. Evo malo za razmišljanje da smo kupili 2010. godine bitcoina za 10.000 dolara, danas ne bi imali 270, nego bi imali 320 i čini mi se da negdje 3.200 dolara je bila zadnja cijena bitcoina danas. Samo sa 100 dolara da ste prije 7 godina investirali, imali bi preko 3 milijuna dolara danas u bitcoinu mnogi od nas su dobili tu šansu, pa ju nisu iskoristili. Uzmimo jedan primjer. Ako će 2020. godini, već tada će cijena... Uh, hvala ma Darko, stvarno je otišlo gore, da. ako bi 2020. godini cijena Skyway dionica porasla na 15 dolara, mnogi su rekli da ispod 10-15 dolara neće ni prodavati dionice. Evo sad smo pričali u Marini Korka sa mnogim investitorima, kasnije u Minsku, tamo u apsolutnoj Rusiji, tamo iz Latvije, Estonije, Slovačke, nitko ne razmišlja o prodaji dionica. Zašto? Pa zato što oni čvrsto vjeruju da će jednog dana dionica otići čak i preko 100 dolara. Ali da se malo prizemljimo, neka za tri godine samo bude 15 dolara. Kupili ste paket od 100 dolara mjesečno, dobili ste 135 tisuća dionica, imate 2 milijuna dolara vrijednosti u dionicama. Da li ćete prodati to, to je vaša stvar, nekoliko klika mišem i vi ste prodali. Ili ćete ostaviti za dividendu i neka bude samo 1% vrijednosti dionica, to je 20 tisuća dolara godišnje. U kunama 141 tisuća kuna ili 10-12 tisuća kuna mjesečno dividende dobijate odjednom u petom mjesecu pa si morate raspodijeliti na 12 mjeseci. A, nismo kupili Bitcoin, nismo Alibaba dionice preko 120 dolara, Facebook također 120, Apple isto 120 dolara. Koliko Skyway dionica želimo, evo danas još imamo jako dobar diskont za jedan, za, e, jedan cent možemo kupiti a vjerujemo da će za godinu dvije to biti najmenji 1 2 ili više dolara. Evo, o dionicama možemo puno pričati. E, još ćemo kratko malo danas prvi puta, evo od kad držim webinare od desetog mjeseca prošle godine, da smo imali takvu jednu grešku. Jednom nije radilo i evo, ali evo, još ćemo marketing plan. E, zašto se isplati nekom reći? Pa prvo iz humanog razloga, ako imam brata, sestru, prijatelja, pa ja ću mu reći. Ako sam ja kupio, pa evo, možeš i ti uzeti, Naravno, treba reći da postoji rizik. Jel? Ako učlanite prvu liniju, vi kao partner, čim ste se registrirali, kliknuli ste na uvjete ugovora, dobijete referal link, vi postajete partner. Dobijate 15% na prvu liniju, 4% na drugu, 2% na treću i 1% na četvrtu liniju. Novac sam sjeda na bonus račun, u roku od 5 minuta kojeg možete odmah koristiti isplatiti sebi na vaš račun ili na karticu ili na ADV cash ili na Bitcoin račun ili kupiti sebi dionice a možete i poslati nekom drugom konzultant postajete ako ste investirali 100 dolara i pronašli ste dvije osobe koje su investirale 100 dolara da li kupuje pakete ili odjedno, potpuno je sve jedno. Dobijate 15% na prvu liniju, 5 na drugu, 3 na treću, 2 na četvrtu i na petu dubinu dobijate 1%. Znači odmah vam sjeda bonus. Ako postanete lider, vaše ime će biti objavljeno u Facebook grupi, 200 dolara vlastite investicije i 3 direktne osobe sa 200 dolara ukupno sa svim direktnim linijama i vaša investicija treba biti minimalno 2000 dolara i vi postajete lider. Imate 15% na prvu liniju, pa 7% na drugu, pa 5%, 3%, 2% i 1% do šeste dubine. Osim toga, dobivate i liderski bonus, dobijate još dodatnih 15%. Znači, ako ste zaradili ovaj dan ili ovaj mjesec 100 dolara, još 15 dolara će vas čekati na share računu. To znači da od tog trenutka taj novac možete upotrijebiti za kupnju dionica iz tablice. Ako e, skupite recimo 200, 300, 500 dolara, onda možete kupiti veći paket sa većim diskontom. Zato ćemo sada taj share račun iskoristiti dan ili zadnji dan prije promjene diskonta. Nadam se da će utorak znati. Idemo. Master. Master ima investiciju 1000 dolara, ima tri direktna lidera i vlastite investicije i svih prvih linija prelazi 5000 dolara master već dobiva do 5, 9 dubine, a na share račun dobiva dodatnih 30%. Sljedeći nivo je ekspert. Ekspert ima 5000 dolara vlastite investicije. Ima tri mastera, s time da jedan master ne mora biti direktan, može biti iz dubine, ali ne može u jednoj liniji dva. Ako u jednoj liniji imate i 3 mastera, to vam vrijedi kao jedan. Master, odnosno ekspert, 16%, prva linija 7, 5, 4, 3 i do 20. dubine dobiva proviziju, a ekspert dobiva 40% na share račun. Nisam rekao, vlastita investicija i investicija prvih linija treba biti veća od 10.000 dolara. Imamo top ekspert, kao što je Nedim rekao, 11 ljudi je to postiglo u roku od godinu i po dana kako je krenula ova mreža raditi. Top ekspert ima 10.000 dolara vlastite investicije. Prva linija i vlastita prelazi 30.000 dolara i ima tri eksperta u svojoj organizaciji, Također, jedan ekspert ne mora biti direktni, može iz dubine i dobiva do 24. dubine proviziju. Top ekspert dobiva još dodatnih 50% na share račun. Dakle, ako je on zaradio ovaj mjesec 10.000 dolara, a to je minimum koliko će zaraditi, top eksperti zarađuju i čak i do 120.000 dolara mjesečno, još 50% će ga čekati na share Zato top eksperti kad vam kažu na predavanju imam 35 milijuna, imam 60 milijuna dionica, zato što su zaradili od provizije i naravno kupili su sebi još dodatne dionice. Ovo ćemo malo povećati. Za sve, čak i za partnere, koji nisu postigli veći nivo, omogućena je jedna ekstra zarada i to na osnovnu aktivacije. U roku od 1. do 31. se računa koliko ste vi prodali paketa u prvoj liniji. Ako ste učlanili jednu osobu i ona je kupio 5 paketa, od tog trenutka će vam Skyway dati još dodatnih 1%. Znači osim 15, još 1% na direktnu liniju. Za 10 prodanih paketa, bilo to 2, 3, 5 osoba, dobijate dodatni 2%, a preko 20 paketa dobijate dodatnih 3%, znači 18% na provizije na prvu liniju. Ono što je interesantno, da će vam naknadno za ostatak isto isplatiti. Znači, unatrag na prvih 5 ćete dobiti 1%, i na prvi deset još 1%. Tako kao, izgleda kao da ste prvi dan već imali 18%. Stvarno fair i stvarno svaka čast ovoj kompaniji. Novi katalog je izašao, to nisam rekao. Stavio sam u Facebook grupi, 21 MB je neko možda nije mogao dobiti, ali sam poslao link. Nadam se da će biti uskoro i engleski pa ako bude htio moći se to i isprintati. Još od novih informacija, Skyway je otvorio urede u Indiji i u Indoneziji, tako da u Aziji se očekuje jako puno posla, i preko 300 ljudi imaju zaposlenih, znači oko 500-600 ljudi će ove godine biti zaposleno u Skywayu. Ima još jedna informacija da u gradu TAS namjeravali su elektrificirati transport, ali sada se pregovara sa Skywayem jer Skyway nudi puno bolja rješenja nego električni automobili i puno, puno brže i sa manje gužve i sve i tako dalje pošto smo danas odužili malo, ja ne bi više dužio, ja vam se svima zahvaljujem na strpljenju što ste me poslušali. Želim vam puno uspjeha i ako sutra budemo imali novih informacija na regionalnom webinaru, ja ću to odmah objaviti, naravno pogotovo ako se bude ticalo ovih novih informacija za sljedeći diskont. Hvala lijepo još jednom, želim svima i dalje ugodnu večer i puno uspjeha.